Krajem prošlog stoljeća Zagreb je grad sa neobično bogatim glazbenim amaterizmom. Iz tog glazbenog amaterizma razvija se ideja za profesionalizaciju glazbenog života i Herman Bolle sa nekolicinom istomišljenika, tadašnjim predstojnikom Hrvatskog narodnog kazališta, osniva jedan odbor za promidžbu i promociju glazbe, pogotovo komorne glazbe. To su prvi izvori i naznake svih zagrebačkih ansambala, profesionalnih ansambala i prvi profesionalni ansambl koji ostaje djelovati duže vrijeme je Zagrebački kvartet. Tada ga osniva zapravo Václav Huml, koji je i na poticaj tog odbora za glazbu, ali i na poticaj jednog izvanredno bogatog glazbenog života za tadašnju veličinu Zagreba došao u Zagreb. U tom prvom razdoblju kvartet već ima one neke osnovne značajke i na neki način već u samom početku, u samom startu, on želi promovirati hrvatsku domaću glazbu i time ostaje trajno i vrijedan i poseban u razdoblju do Drugog svjetskog rata. To vrijedno razdoblje kvarteta ostavilo nam je na neki način nam je ostavilo jednu bogatu literaturu pisanu za tadašnji Zagrebački kvartet i tu literaturu sa prvim Papandopulovim kvartetom, sa brojnim dijelima od Jurija Tkalčića pa do svih klasika i kompozitora s početka 20. stoljeća, gotovo da nije bilo niti jednoga ko nije pisao za Zagrebački kvartet. U drugom razdoblju kvarteta Josip Klima 1954. godine počinje sa jednim zlatnim razdobljem brojnih turneja, snimanja praktički po cijelom svijetu i tada kvartet izvodi sva djela, sve kvartete Bele Bartoka, dakle u samu klasiku 20. stoljeća, naravno kompletan klasični repertoar i to je zadaća koja ostaje i svim budućim generacijama kvarteta. Tako da kod promjene sastava ponekad je bilo i poteškoća jer se od Zagrebačkog kvarteta očekivalo da ima na repertoaru sva dijela kvartetske literature ili barem sve ono što je najpoznatije za kvartet napisano, a često puta se događalo da se sa novim sastavima, sa novim ljudima trebalo ispočetka učiti. Tako smo i mi. Ja sam u kvartet ušao pred 11 godina, 87. godine i tada je zapravo počelo učenje, bez obzira što sam i prije svirao u kvartetima, ali nikada u jednom tako jakom ansamblu koji ima iza sebe tako jaku tradiciju. 1992. godine, još kao student, zapravo završao sam 3. godinu studija na Muzičkoj akademiji, postao sam stjecajem okolnosti član Zagrebačkog kvarteta. Ujedno i zapravo u povijesti kvarteta zapravo najmlađi član koji ikad svira u sastavu. To se dogodilo nakon smrti tragičnog mog profesora iz komorne glazbe na Muzičkoj akademiji, koji je zapravo uveo u svijet komornog muziciranja. Bila je dakle raspisana audicija na kojoj sam zadovoljio i tako je počelo. Odmah je uslijedilo vatreno krštenje. Prvi koncert je već bio, na programu prvog koncerta je bio jedan od ovih zadnjih Beethovenovih kvarteta upravo, koji je za mene predstavljao veliki izazov na ovaj problem u to doba, jer nikad se s takvim stvarima još nisam suočio zapravo, s takvim kompliciranim strukturama. Nakon mjesec dana, 68. godine mislim da je bila, što sam ušao u kvartet, je Zagrebački kvartet izveo ciklus Beton Bartok. To je bio u sastavu Klima, Kuzmić, Stojanović i ja. Nakon što je Klima izašao iz kvarteta, došli su bračni par Trkulje, Đorđe Trkulja i Marija Kobencel, i tu smo izveli 3 zadnja Beethovenova kvarteta na našem prvom koncertu. Dakle, to je jedna tradicija koju Zagrebački kvartet u svim tim generacijama održava da što više tih Beethovenova, jer kvartetska literatura je ogromna. Međutim, kvartet koji hoće biti negdje u vrhu ili među 10-ak svjetskih kvarteta, tako, mora na repertoar imati Beethovena.
Sviranje u kvartetu je malo opasno i zbog toga što je recimo literatura je puno šira nego za solo violončelo konkretno. I malo se čovjek previše možda može u to zaljubiti, čak u tom smislu da zapostavi ove druge stvari. Možda. Ja sam prošao dosta solističke literature, uglavnom, ali ništa mi je tako oduševljavalo kao ova koja sad radi. Trudimo se zadržati dio onog vremena, tumačiti dio glazbe koja i dalje mora živjeti jednostavno zato što je zaslužila da živi. Imati pred sobom Beethovenove kvartete, Šostakovićeve i Bartokove kvartete jednostavno vas tjera da slažete taj mehanizam uporno i da tu i tamo kad se on pokrene, da doživite nešto što znači smisao bavljenja ovim poslom.
Gudaški kvartet kao sastav, obično svi smatraju da je to vrhunac u komornoj glazbi i uopće u glazbi da je to nekakav vrh. S jedne strane zbog stava samih skladatelja, s druge strane zbog toga što su zahtjevi gotovo do te mjere, to je možda najbolja škola demokracije. To je jedan od najvećih zapravo problema sviranja u ovakvom ansamblu. To je zapravo solistička svirka, ali podređena 4 člana unutra, ili svaki je podređen tome. Posao sam oko usklađivanja razmišljanja, promišljanja te glazbe i osjećanja te glazbe je dugotrajni put koji u jednom trenutku je takav da se čovjek treba sjesti, dogovoriti, posvaditi ako treba i na koncu sjest zajedno, svirat i tražiti puteve tog usklađivanja. Ima i izvanrednih muzičara, vrhunskih svirača, ali koji ne mogu svirati u kvartetu. Ne zato što ne bi mogli, nego naprosto ne mogu se prilagoditi, to su takvi tipovi. Dakle, nije samo stvar sviranja, nego je stvar načina života, stvar načina shvaćanja života. Da vi možete komunicirati s nekim, a ne nametati non stop svoje i ne dati nikom drugom da svira, ne, zapravo. Ovako grubo rečeno. Ali u tome je to, dakle, kanalizirati taj svoj jedan, što svaki, Bože moj, instrumentalist ima u sebi malo, te taštine i malo tog jednog solističkog sviranja, dakle, treba podrediti tom jednom zvuku, jer to je, po mom mišljenju, to je, kvartetski zvuk je najkompaktniji zvuk.
Zadnji opusi Beethovenovi, posebice kvarteti, to je glazba, mogu reći, bez kozmetike. Ona ne pretendira da osvoji krunu na izboru za Miss ljepote, niti u stanju. Ona je izravna, agresivna, snažna, nije dopadljiva na prvi pogled. Ona vam se obraća da vas primi za okovratnik i unosi vam se u lice. Izravna je, neposredna, izrazito iskrena i mogu reći da spektar emocija koje ona posjeduje je, ja bih rekao da je to vrh možda uopće ljudskog stvaralaštva. Uopće tu sam možda malo subjektivan jer se bavim tim pa i bolje poznam od drugih sfera. Ali eto, moje uvjerenje je da je to najbolje od najboljega. Kvartet u B-duru opus 130, kao i svaki od tih zadnjih kvarteta, posebno je djelo. Jedan poseban luk. On niti formalno, ako se uopće oformi u već tom zadnjem razdoblju Beethovena može govoriti, a niti u bilo kom životnom smislu motivičke razgradnje više nije ono što je bio Beethoven u njegovim simfonijama. Prije svega broj stavaka, sam način kako su tretirani stavci, da li to podsjeća više na jedan slijed drama što je Beethoven radio u ranijim djelima ili možda na jednu partitu, da li to znači na kraju krajeva i Beethovenovo pomirenje sa svijetom kakav jest i traženje onog nečeg lijepog u tom svijetu, to je danas teško, ipak svaki na svoj način doživljava, ali je činjenica da je Beethoven sam bio svjestan da je krenuo u područje koje je, kad govorimo o umjetnosti, gotovo neistraženo. Kad je napisao svoju kavatinu, onda je pisao jednom svom prijatelju kako niti jedna glazba koju je on do tada pisao, njega samog na taj način ne obuzima i na taj način ga ne ispunjuje kao stavak koji je upravo dovršio. Čini se da je kavatina kao predzadnji stavak u originalnoj verziji kvarteta nastala, morate znati da Beethoven tada je glazbu čuo samo u sebi, potpuno, mislim, to nema nekakvog posebnog značaja, ali već i to što on bio tada potpuno gluh i doživljavao glazbu zapravo iznutra, daje joj jednu robustnost i daje joj na neki način obilježje umjetnosti koja je direktno, koja naprosto na nas utječe. Moj dojam je da je on te kvartete pisao sebi. Svojevrsna ispovijest njegova možda su ti kvarteti. U onom smislu da će danas muzikolozi čeprkat po notama pa nekakav programatski sadržaj tražiti, to zasigurno ne. Ispovijest iznutra, dakle ne faktografija, biografija, nego nutarnja ispovijest. On se u tim kvartetima izridao, isplakao, sve moguće drame prošao, najveće ljubavi, zaista pregršt jednih predivnih emocija. Zatvoren u sobičku, dakle izoliran od svijeta i svojom gluhoćom i svojom naravi, koja je po svemu sudeći bila posebna. Druga posebnost samog kvarteta u B-dur opus 130 je velika fuga koja u originalnoj verziji koju mi izvodimo sada je zadnji stavak tog kvarteta. Poslije je Beethoven to izdvojio kao posebno djelo. Naime, nezadovoljni izdavači nisu htjeli tiskati kvartet u cjelini, smatrajući već po samim slijedu stavaka da sam Beethovenom nešto nije bilo u redu, da nije bio više niti mentalno potpuno zdrav i nagovarali su ga da se odrekne velike fuge. Da bi se djelo tiskalo, on je napisao novi stavak i to je zadnje cijelo dovršeno djelo, novi stavak sa kojim je djelo tiskano, ali je u svojem pismu i u svom testamentu stavio da se on velike fuge ne odriče. Trebalo je proći vremena da se ta kompozicija prestane smatrati nekakvim monstrumom komorne glazbe, nečim potpuno nedoličnim za jedan ansambl kakav je gudački kvartet, nečim što gotovo vrijeđa.
Neki su i sami glazbenici smatrali da je to uvredljivo, da zvuči kao psovka, da je to nešto što ne treba biti. No, iz današnje perspektive, ta fuga je odraz svevremenskog nekakvog stava. Danas smo mi toga puno više svjesni u ovim užasnim gužvama, u ovom strašnom prometu, u jurnjavi u kojoj živimo. Odjedanput ta fuga postaje nešto što nam zapravo postaje odraz i ovog današnjeg života.